Pa da. Vidiš, ovaj rov zaustavlja vodu da ne dođe do dvorca. A ovi zidovi će zaustaviti velike valove. Vidiš, rekao sam ti da je dvorac izdržljiv. Mislim da ovo neće izdržati. Ne vjerujem. O ne! Nevjerojatno! Još jedan potres! Mračnjak definitivno nešto loše kuha na Gormu. Prvo okamenjene biljke, sad ovo. Zašto nikad nemamo problem kao pojavilo se previše slatkih zečića? Samo pitam. Možda su shvatili koliko je jak bio potres. S raznih lokacija širom svijeta izvještavaju o razornim potresima. Znanstvenici istražuju kako se uslijed potresa sva kopnena masa pomaknula za nekoliko metara. Nema sumnje. Ako se zeza sa zemljom, moje moći su potrebne tamo. Hej! Naše moći. Nema ja u timu. Sjećaš se? Najvažnije je da odemo tamo. Slažete li se? Društvo, došao sam po vas. Imamo... Problem na Gormu, Rezel. Već znamo. Da, gormiti lave. Rade nešto sa zemljom i to utječe na kopno na našem planetu. Znamo. Društvo, pokušavate mi oduzeti posao? Imamo posjetu. Oštrozubac, isto kao i hrabri epicentrik, može rukama tresti planine kad su lava gormiti zadnji put napali grad plemena zemlje. Novi mračnjakov sljedbenik tip zvan Armagedon koristio je mračnu čaroliju koju je smučkao njegov šef i oslijepio Oštrozubca. Oštrozubac je pomislio kako neće više moći štititi svoj narod kao što ga je dotad štitio, pa je otišao, a mračnjak je sad zarobio Oštrozubca. Je li Oštrozubac tako moćan? Nedovoljno da objasnim potrese koje ste osjetili. Pa zašto ga je oteo? Dobro pitanje. Sve što znamo je da nije zbog nekog dobra. Mračnjak ga je dovukao do jazbine očaja. Koliko znamo, tamo nema nikog. Barem nikog s kim bismo bili prijatelji. Nije važno. Mi ćemo ga pronaći. Siguran sam da će nam čuvar pomoći s nekim informacijama iz knjižnice. Što ako ćeš ti ovaj put biti čuvar? Oči života! Zemlje! Vode! Šume! Zraka! Otkrite nam tko je čuvar i dajte mu njegov tron! A čuvar je... zrak! A to si ti, mala? Meni odgovara. I onako mislim da ne bih bila od koristi pod zemljom. Okej, dečki. Gorme, stižemo. Vitalne moći svih stvorenja! Pretvorite nas u gospodare prirode! Odmah! Čarobne moći mora! Superiorna moć stijene! Drevna moć šume! Ovo ne izgleda previše očajno. Zato jer je to glavni grad plemena zemlje. Jessica, Rezel, jeste li pronašli lokaciju jazbine? Još tražimo. Možda je netko vidio kako odvode Oštrozubca. Ili možda neki od lavaša još negdje vreba, pa ga možemo ispitati. Ajde! Napad džungle! Čarobni pipci! Ako padne cijeli grad, ništa više neće biti važno. Kao da nam je tlo postalo neprijatelj. Je li tamo sve okej? Rekao bih da je tu klimavo kao i tamo, Jess. Moramo brzo pronaći jazbinu očaja. Ne možemo puno pomoći, ali na jednom mjestu se spominje jazbina. Med zemljom i morem sinjim, med zrakom i biljkama zelenim.
Vječno zlo je pronašlo kuću za sebe. U jazbini očaja čeka na tebe. Nema previše smisla, jel da? Sigurno da nema. Što je na pola između zemlje i vode? Blato? Okej, ali što je između zraka i biljaka? Ništa. Krivo ste povezali. 4 glavna grada Gorma. Zemlja, more, šuma i zrak. A što je točno između njih? Jazbina očaja! Ovamo! Gospodari prirode. Hajde! Dotakni ih, oštrozupče. Učini mi uslugu. Gospodine, gospodari prirode, blizu su. Pa? Pa, samo sam... Nije li opasno da smo tu? Pod zemljom? S nekim tko je blizak moćima zemlje? Glupa budalo. Idi s Magorom i pozdravi ih. Ovo je jedino mjesto gdje mi ne mogu ništa. I jedino mjesto gdje će zemaljske moći biti najmanji problem od svih. Ima smisla da se mračnjak ovdje skriva. To je na idealnoj udaljenosti od bilo kojeg grada. Ima smisla da jazbina bude tu, ali gdje točno? Vječno zlo je pronašlo kuću za sebe. Da, još mi nije jasno. O! Znam! Jazbina je na zemlji! Između zraka, vode i biljaka zelenih. Pogodak, braco. Ali gdje je ulaz u jazbinu očaja? Valjda ona iz kojeg dolazi najjača toplina. Tu! Samo malo! Znam da se osjećaš kao da je to tvoj zadatak, ali moramo biti oprezni. Unutra može biti svašta. Moramo provjeriti sa čuvarom. O, dobro. Jessica, imaš li što? Ništa dobro. Tu piše da je jazbina centar svega zla na Gormu. Sva mračna čarolija dolazi iz jazbine. U pravu je. Osjećate li to? Čak i vlaga u zraku ima loš okus. Kao da smo pronašli trulež na umirućoj biljci. Čak i tlo izgleda tvrđe. Kao da se život boji tu začeti. Ali nemamo baš izbora. Jessica, ulazimo. Jeste li sigurni? Ne brini. Wow! Dečki, ili me još čujete? Čujemo te, Jess, ali ne jasno kao prije. Statički elektricitet mračne čarolije. Nastavite, ali budite pažljivi. Rezil i ja ćemo probati pojačati signal. Imaš ideju? Izgleda mi kao TV serviser. Tobi, čekaj. Što je sad? Ništa, samo mislim da ja trebam ići prvi. Pod zemljom smo, a to je moj element, pa sam prirodno izabrani vođa. To ima smisla. Okej, Nick, samo preuzmi. Izgleda da je tamo naprijed proširenje. Imate li nekakav osjećaj u vezi ovih tunela? To je klopka! A? Nema izlaza! Onda moramo nastaviti kopati prije nego se utopimo. Zatrpavaju tunele! Seizmički udar! Zraka stabla! Čarobni pipci! Nije bilo preteško. Govori za sebe! Osjećam se kao da sam istrčao maraton. Ja isto. Što dublje idemo, to ćete se više udaljavati od izvora svoje moći. Bolje da budem naprijed za svaki slučaj, a? Upoznajte Armagedona. Njemu je drago upoznati vas, gospodari prirode. 2 lava gormita protiv nas trojice? Rasturit ćemo vas! Stvarno to misliš? Njegova pljuvotina topi moje moći! Drži se, Tobi! Napad džungle! Ne
Nećeš povrijediti ono što ne možeš dotaći! A ti se ne možeš zaštititi dok si zauzet s mojim kolegom. Lukas! Sad su brojevi na našoj strani. Kameni Čekić! Što si mi napravio? Bićeš još i gore. Nećeš me poslati dolje! Oluja stijena! Reci nam, Magore, što to mračnjak radi s oštrozupcem? Što on to ima? Neko povećalo za potres? Ono što mračnjak sprema nema veze sa potresom. I ne boji vas se. A tebe najmanje. Onda je mračnjak glup! Jak sam kao i uvijek, možda i jači! Barem jedan od nas. Oluja stijena! To će ih zadržati dok ne riješimo stvar. S ovim našim stanjem, ako je Nick najslabiji od nas, onda smo zbilja u teškoj situaciji. Imaš pravo. Nick to možda neće priznati, ali treba nam svaka moguća pomoć. Jessica! Tobi, jedva vas vidimo i čujemo. Ne možemo ništa da pojačamo signal. Mračnjak ih je zatvorio u tunele. Moramo nastaviti u dubinu. Njegova moć raste i nastoji... Nick! Nick! Rezel, napravi nešto! Pokušavam! Snaga svjetla nek je sa nama. Vrhovni Luminos! Osjećam da su gospodari prirode u velikoj opasnosti, ali ih ne vidim. Otišli su pod zemlju. Traži Jasminu očaja, vrhovni Luminose. Treba će pomoć pri povratku sa tako groznog mjesta. Čak bih i ja bio preslab da se usudim otići u zlo mračnjakovo kraljevstvo. Ali krenut ćeš, jel da? Reci da ćeš krenuti. Pomoći ću gospodarima prirode, ali samo s potpunim fokusom svjetlost može naći put kroz srce tame. To mora biti to! Kao da se odatle izljeva mračna čarolija. Osjećam da je to iznad mojih moći. Puno je iznad. Pa, ja se još super osjećam. Wow! Što prije završimo s tim zadatkom, bit ću sretniji. Zapravo nisam očekivao da vas Magor i Armagedon poraze. Ali na mojem mjestu moći dovoljno sam snažan da vas uništim. Nisi jedini koji je na mjestu svoje moći. Seizmički udar! Kameni Čekić! Geo bušilica! Uopće više ne osjećam moći! Naravno da ne, budalo. Prva stvar koju sam napravio kad sam stvorio jazbinu je ta da sam upotrijebio mračnu čaroliju kako bih je izolirao od vanjskih utjecaja zemlje. Ne gradi se jazbina očaja pod zemljom bez primisli da ću se jedno možda sukobiti sa gospodarima prirode. Ne! Ne vjerujem ti! Toliko ste daleko od svojih elemenata da nemate utjecaja. Oštrozubac s druge strane. Jeste li znali da su mu druga osjetila postala jača od kad je izgubio vid? Kao što sam i planirao kad sam ga oslijepio. I sad može sve pročitati samo dodirom. To znači da može detaljno prevesti rune velike mračne čarolije što su urezane na mom zidu. I kad uskoro vidim uništenje gospodara prirode. A sada... neka započne doba mračne čarolije. Moramo nešto napraviti. Slabi smo. Radimo zajedno! Čarobni pipci! Napad džungle! A sad samo ti. Donedavno si bio tako siguran u sebe. Kako se sad osjećaš, Kao da još imam način da pobjedim!
Oluja stijena! Sigurno se osjećaš bespomoćniji od Oštrozubca. Bez svojih moći si slijep, Iskoristi gluh me. i njem. Još uvijek mogu zatresti zemlju. Mogu ti biti oružje. Onda, imaš li se još snage boriti, a? Nema bijega. Gotovo je. U pravu si. Sad! Što se? Skoči, Oštrozubče! Odlično, Oštrozubče. Sad ti mogu pojačati moći. Ali mračnjak neće biti vječno zarobljen. Tobi, Lukas, probudite se, moramo ići. A? Jer kad mračnjak sredi ovo, onda smo mi na redu. Preslab. Idemo. Snagom svjetlosti! Gospodari prirode, vodili ste me kroz tamu. Što se događa? Moje moći nemaju punu snagu na tom mračnom mjestu. Budite iza mene. Možda sam pojačao Oštrozubčeve moći malo previše. Nisi, gospodaru zemlje. Ovo podrhtavanje nije dovoljno da zatrpa mračnjaka zauvijek. Ali će ga usporiti. Kao i njegove planove. Ostaćemo zarobljeni. Ne ako vam dam dio svojih moći. A ti, vrhovni Luminose? Trebao bih imati dovoljno snage da se teleportiram na sigurno. Dokaz moći svjetla. Vječan kao plima. Neuništiv kao planina! Čist kao mladica! Idite, sada! Nemate vremena. Disk šume! Vodena zraka. Zlatni štit! Rezel! Opet imamo liniju, vidim ih! Hvala nebesima. Dečki, čujete li me? Čujemo te, Jess, ali vrhovni Luminos... Ne brinite, gospodari prirode. Dobro sam. Je li jazbina očaja uništena? Kao i samo zlo. Ne može nikad zauvijek biti uništena. Ali zapamtite, danas ste odnijeli moćnu pobjedu. Ne osjećam se moćno. Moćno sretan možda. Kako to misliš? Pa totalno sam si sredio mračnjaka. Ne baš sam. Pokazano mi je kako da koristim moći na način za koji nisam ni znao. Valjda to moramo i mi probati. Kad Oštrozubca odvedemo doma. Za mene nema doma. Bez vida nisam koristan svojim ljudima. Šališ se? Bez tebe ne bismo uspjeli. Pokazao si da si itekako koristan. Prava si inspiracija. Valja si u pravu. Ako pronađem put kroz svoju vlastitu tamu, mogu pomoći drugima pronaći njihov put. To je već bolje. Uništeno! O, što je to? Ne bi se pronašlo da spilja nije otkrivena. Ključ za prijevod runa. Kad ih dešifriram, ostalo će biti lako. A Gorm će pasti prije nego ja. Nemoj dizati ništa teško, Nik. Da, ne želiš povrijediti mišiće. Ovo je više tvoja struka, Jessica.
Jasno mi je da ne želiš pospremati s nama, braco, ali nemaš vremena ni za zezanje. Što je toliko važno da ne reagiraš? Želim shvatiti korištenje svojih novih moći. Ako mračnjak smisli način kako da nas sredi, bolje da budemo spremni. Nik, kad sam rekao da je to nešto o čemu svi moramo razmisliti, nisam mislio ove sekunde. Upravo je, stari. Mračnjak neće napraviti ništa u sljedećih 5 minuta. Hej, Nik, idemo posuditi komad papira. Mi idemo po još olovaka. Mi idemo po još olovaka.